Dobrodošli u Ploče, najpustolovniji grad u Hrvatskoj. Bleso, to je Omiš. Nije, nego su Ploče. Sva ova mjesta koja ste vidjeli u 20 sekundi uvoda, to su mjesta u okolici grada Ploča. Mi smo se nakon 10 godina Zagreba vratili u Ploče i tu smo već nekih 4 godine i zakon nam je tu. Ploče su nam baza, a sve ovo oko Ploča nam je igralište. Sad, iz vremena dok smo mi bili studenti, kad bi nas netko pitao odakle smo i mi odgovorili da smo iz Ploča, odnosno Andreja iz Brista, uglavnom bi reakcije bile onako mlake ili rekli bi prolazio sam jednom tamo i nije te neki grad ili nešto u tom stilu. I sad to je po nama neko pogrešno viđenje cijelog grada, možda ljudi prosuđuju grad po fasadama, ne znaju možda šta se nalazi tu u okolici, jer zapravo Ploče su savršen grad za sve ljubitelje prirode i svakoga ko je imalo outdoor tip. Naravno, kao grad ima svojih loših strana kao i svaki drugi grad, međutim sve te loše strane su onako u manjini u odnosu na dobre strane. Grad kao grad je stvarno lijep za život i to je to. Današnji video potaknut je time, upravo tom pogrešnom slikom koju brojni ljudi iz Hrvatske imaju o Pločama. Uglavnom se vežu za Ploče dvije asocijacije, to je trajekt, budući da dosta ljudi putuje iz Ploča za Trpanj na Pelješcu ili Luka Ploča, što je opet logično zato što je Luka Ploča druga teretna luka u Hrvatskoj. Međutim, mjesta lijepih u okolici Ploča je daleko više i ovaj video je usmjeren upravo na ta mjesta. I ako potaknemo bar jednu osobu da posjeti Ploče nakon ovoga, a sigurni smo da će ih biti puno više koji će htjeti sjesti u auto i odmah se uputiti ovdje, već smo napravili dobre stvari. Eto ga, guštajte! Spomenuli smo već u uvodu da su Ploče najpustolovniji grad u Hrvatskoj, odnosno Luka Pustolovina. Spomenuli smo također i Omiš, koji je stvarno prekrasan grad i ima razvijenu infrastrukturu za brojne aktivnosti. Međutim, po nama Ploče su stvarno najbolji grad za bilo kakve outdoor aktivnosti na području Hrvatske. U krugu od samo 10 km imate rijeku, jezera, more, planine i doline. Dakle, san svakog outdoor entuzijasta. Tako da ćemo u današnjem videu obraditi neke od tih lokacija, a definitivno ćemo u jednom od idućih videa proći malo po gradu, pokazati vam nekakve zanimljivosti i ispričati malo o povijesti grada Ploča. Tako je, odlučili smo da današnji video neće biti dug kao i neki naši drugi videi, tako da idemo odmah preći na temu. Andreja ima prvu temu, a to su... Bačinska jezera. Tako je, Bačinska jezera, biser. Ovo ovdje su Ploče, a samo par kilometara dalje od centra grada nalaze se Bačinska jezera. 6 spojenih i jedno odvojeno jezero. Za vrijeme najveće ljetne gužve Bačinska jezera su definitivno najmirnije mjesto na Jadranskoj obali. Za nas čisti zen, krasi ih prekrasna i očuvana priroda, a ilirska kraljica Teuta ih je obožavala i zbog toga se zovu i Teutini biseri. Bačinska jezera nalaze se odmah uz Jadransku magistralu i dosta ljudi ih promatra samo iz auta i ne znaju da se mogu spustiti dolje uz samo jezero, odnosno neka od jezera. I to svakako preporučamo ako ste negdje na proputovanju između Splita i Dubrovnika i putujete Jadranskom magistralom, definitivno se zaustavite na Bačinskim jezerima, spustite se dolje, popijte neko piće u jednom od beach barova, možda možete otići na izlet, na stand-up pedal izlet, na kajak izlet ili ako vam se baš ne vesla možete se provozati i tradicionalnim retvanskim plovilom, lađom i tako unutar nekakvih sat vremena proći kroz sva jezera. Super su za obitelji s djecom obzirom da je temperatura vode u jezeru nešto viša nego temperatura mora.
Bačinska jezera su zanimljiva i zbog toga što svako jezero ima nekakvu svoju nijansu plave ili zelene boje. To smo primijetili na snimcima iz zraka, a posebno je vidljivo za vrijeme ljetnih mjeseci. Zanimljiva činjenica je da s jednog od izvora na Bačinskim jezerima grad Ploče dobiva svu potrebnu pitku vodu. Ako putujete Jadranskom magistralom po jugu Hrvatske, nemojte se samo zaustaviti na Vidikovcu iznad Bačinskih jezera, već se spustite dolje, biciklirajte, šetajte, veslajte, uživajte u koktelu i točajte noge u jezeru i zahvalite nam kasnije. A nakon lijepih kadrova Bačinskih jezera idemo na jednako lijepe kadrove ušća Neretve i doline Neretve, koji se nalaze na suprotnoj strani od jezera. Ušće i dolina Neretve mjesto su napravljeno od pijeska, smijeha, sunca, koktela i dobrih trenutaka. Ploče su najbliži grad ušću Neretve, koje je i najpoznatije mjesto u samoj dolini. Imajte na umu da ako putujete jugom Hrvatske kroz Neretvansku dolinu, da vam je ušće samo 10 minuta vožnje od same magistrale. Tako da iskoristite to i posjetite ovo prelijepo mjesto. Ušće Neretve karakteriziraju duge pješčane plaže, sprudovi po kojima možete hodati stotinama metara u more, a da vam je more samo do gležnjeva. Osim toga, ušće Neretve je jedno od najpoznatijih mjesta za kitesurfing u Hrvatskoj i ako se zateknete tu tijekom uobičajenog ljetnog poslijepodneva, možete uživati u njihovim vratolomijama. Preporučamo da sjednete u neki od lokalnih beach barova, uzmete koktel i jednostavno guštate mozak na pašu i sve što s tim ide. Već smo spomenuli ove pješčane sprudove koji se pružaju stotinama metara u more. Najveći od njih zove se Škanj i pruža se prema poluotoku Pelješcu. Hodanje po tom sprudu je iskustvo koje morate doživjeti ako posjećujete ušće Neretve. A osim ušća Neretve, cijela dolina je zapravo prepuna lijepih mjesta. Počnimo s jezerom Kuti, za koji se veže legenda da je na njegovom dnu zakopana stara Troja. Rječica Norin koja prolazi blizu Vida, odnosno nekadašnje Narone. Jako lijepo mjesto i ta rječica se ulijeva u Neretvu. Pa onda Modro oko, malo jezero duboko plave boje koje onako baš očarava. Što se tiče planinarskih vrhova, u okolici ih ima nekoliko, iako nisu poprilično visoki. Pogled s njih je jako lijep budući da se nalaze na rubu doline. Dva su najpoznatija vrha, to su Babina Gomila i Marin Mijenac. Osim toga, cijela dolina Neretve izbrazdana je makadamskim putevima koji su savršeni za bicikliranje. Kad pričamo o bioraznolikosti, dolina Neretve je jedno vrlo bogato mjesto raznim vrstama života, pa ćemo spomenuti samo da na ovom području obitava više od 300 vrsta ptica. I za kraj vjerojatno ste svi čuli za Neretvanski maraton lađa koji se organizira svake godine u 8. mjesecu. A ako vam se baš i ne vesla, dolinu Neretve i dalje možete doživjeti iz lađe, tako da se priključite jednoj od vođenih tura u organizaciji neke od lokalnih turističkih agencija. A iz doline sada selimo na vrh brda. Samo da se okrenem. Iza mene možete vidjeti najjužniji vrh Biokovskog masiva Sveti Ilija. Ako volite planinarenje, onda se obavezno morate popeti na vrh Sveti Ilija. Nije baš visok, njegova visina je 773 metra, međutim pogled sa Svetog Ilije je jedan od najljepših. U svim smjerovima imate nešto za vidjeti i stvarno je vrijedno uspona. Sveti Ilija je dio obilaznice Vrhovi Adriona koju je napravilo društvo HPD Adrion iz Graca. Postoji nekoliko staza kojima možete doći na vrh, a jedna od nama najljepših i najpustolovnijih je staza koja vodi iz Bačine i prolazi kroz stara napuštena bačinska sela i druga zanimljiva mjesta uz put. Uspon iz Bačine traje nekih 5 do 6 sati, a kasnije se možete spustiti u Gradac na Makarskoj rivijeri, tako da možete na neki način napraviti kružnu turu.
Na putu prema Svetom Iliji iz Bačine nalazi se i špilja Ričevica, koja je također jedno zanimljivo mjesto za posjetiti. Sveti Ilija je službeno vrh planine Rilić, koja se direktno veže na Biokovski masiv, a zbog toga je mnogi smatraju i dijelom Biokova. A nakon Svetog Ilije ostajemo i dalje u domeni planinarenja i idemo na tematsku stazu Tragom bunkera koja se nalazi na brdu Strižavo. U okolici Ploča ima jako puno vojnih ostataka, gotovo svaki planinski vrh ima po jedan bunker na sebi. Evo da vidite da ne lažem. Sad smo na izvidnici, ovo je samo jedan od bunkera. Na izvidnici ima ih nekoliko. A osim već spomenutih bunkera, oko grada Ploča nalazi se dosta i drugih napuštenih vojnih objekata. Obišli smo tako u jednom od prijašnjih videa tunel koji se nalazi u Bačini, mali podzemni tunel koji je služio kao sklonište u slučaju bombardiranja i sl. Velik dio tih napuštenih vojnih objekata nažalost propada, a super stvar je napravila ekipa iz Pločanskog planinarskog društva Grabovica koja je dizajnirala stazu Tragom bunkera, a koja spaja sve bunkere koji se nalaze na brdu Strižavo. Ti bunkeri uglavnom datiraju iz II. Svjetskog rata, a u okolici Ploča ima još i nekih starijih vojnih objekata. A osim samih bunkera na brdu Strižavo, preporučamo vam da odete i na vrh Višnjica koji se nalazi iznad samih Ploča, a do kojeg vam treba nekih 40 minuta hoda. Iako sam vrh Višnjica nije toliko visok, tek je nešto viši od 200 metara, sa njega je savršen pogled na dolinu Neretve, Pelješac, Makarsku rivijeru, Ploče i tako dalje. Na spomenutom vrhu nalazi se stari talijanski vojni objekt koji također datira iz razdoblja II. Svjetskog rata. Većina ovih spomenutih vojnih objekata može se posjetiti, međutim imajte na umu da su neki od njih u poprilično lošem stanju, pa budite oprezni. A ako volite vino i bicikliranje, iduća lokacija je za vas. Polje jezero nalazi se odmah iz ovih brda i najveće vinogorje u Hrvatskoj. Jezero je zapravo ogromno polje koje dijele dva grada, grad Ploče i grad Vrgorac, te jedna općina Pojezerje. U polju jezero uzgajaju se neke autohtone, gotovo zaboravljene sorte grožđa, tako da za ljubitelje vina ovo je definitivno destinacija za probati nešto novo i drugačije. Prije nekih 100 godina polje jezero je bilo veliko jezero, zato se i zove polje jezero, a na današnjem dnu tog jezera uzgajaju se razne poljoprivredne kulture, a najviše je vinove loze. Cijelo polje je danas izbrazdano makadamskim putevima koji su savršeni za bicikliranje. Tako da ako ste ljubitelj bicikla, odnosno vožnje na dva kotača, obavezno kad prolazite kroz Ploče ponesite i bicikl i otiđite se provozati kroz polje jezero. Polje jezero već smo spominjali u videima o tunelu Maričevac koji je probijen da bi vodu iz tog polja odveo prvo u Bačinska jezera, a potom i u more. Trenutno su u izradi brojne biciklističke rute u ovom polju kroz junction model, što je novitet u Hrvatskoj, a radi se o sistemu bicikliranja gdje vi sami možete odabrati koju rutu ćete, odnosno možete sami složiti nekakvu svoju biciklističku rutu. Obzirom da bicikl i vino mogu biti malo problematična kombinacija, onda svakako nakon posjeta vinarijama pamet u glavu. Ostaju nam još dvije lokacije za pokriti. Prva je Makarska rivijera, mjesto s najljepšim plažama u Hrvatskoj. To bi se vjerovatno većina vas složila. Makarska rivijera nalazi se samo 10 km od Ploča u onom smjeru. Makarska rivijera je jedinstven spoj planine Biokovo i Jadranskog mora i mjesto koje morate posjetiti ako dolazite u Ploče. Prepuna je predivnih plaža od kojih su neke zabačene, neke su manje zabačene. Mi uvijek preferiramo one koje su zabačene, zato što vam mogu pružiti to neko iskustvo divljine i vrlo vjerovatno ćete biti sami
plaži, tako da uvijek se vrijedi se potruditi doći do nje. A osim svih tih lijepih plaža i čistog mora, preporučamo svakako da posjetite i Park prirode Biokovo. Ulaz u park nalazi se u mjestu Tučepi, koje se nalazi samo sat vremena vožnje od Ploča. Posjetite i sad već planetarno popularni Skywalk, ali nemojte dozvoliti da to bude jedino mjesto koje ćete posjetiti u Parku prirode Biokovo, budući da cijeli park obiluje prelijepim mjestima, pa tako otiđite na Vošac, na sami vrh Sveti Jure i ostala zanimljiva mjesta ovog parka. To bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. U komentarima nam napišite vaša dosadašnja iskustva s gradom Pločama i asocijacije koje ste imali na ovaj grad. I je li vam ovaj video pomogao da stvorite drugačiju sliku o Pločama? U idućim videima ćemo obraditi svaku od ovih lokacija posebno. Tako da ćemo se još malo družiti na tim mjestima. Vi dođite u Ploče jer bit će vam super, a dotad lijep pozdrav!